ako vam se nakon paljenja pojavi ovakvo upozorenje sa ključem -200 i ostane da gori servisna lampica na autu, to je znak da ste trebali da zamijenite ulje prije 200 km. I u današnjem videu ću vam pokazati kako da resetujete tu servisnu lampicu, a ulje ćemo mijenjati neki drugi dan. U pitanju je Citroen C3 2015. godina 1.4 HDI 50 kW i ovo važi za sve modele od 2010. do 2015. Kao što vidite, čim se uđe u auto, gori servisna lampica i nakon što dam kontakt, pojavi se servisni interval -200, a nakon paljenja servisna lampica ostaje da gori i ovaj ovdje mali ključić kao upozorenje. Sada ću vam pokazati kako da sami resetujete servisnu lampicu. Prvo ćemo ugasiti auto. Zatim ovdje imamo dva dugmeta. Ovo lijevo služi za podešavanje rasvjete, a ovo desno služi za resetovanje kilometraže i u ovom slučaju za resetovanje servisne lampice. Potrebno je da ovo desno dugme držite nekih 10 sekundi, to će vam odbrojavati ovdje desno, a zajedno dok držite dugme potrebno je da okrenete ključ, da jednostavno date samo kontakt, ne da palite auto. Sada ću vam to pokazati. Znači stisnete ovo desno dugme i držite, a zatim date kontakt. Ovdje će vam se sada pojaviti odbrojavanje od 10:0, sačekate da odbroji do 0. Zatim vratite ključ nazad i sada upalite auto ponovo. Kontakt i paljenje. Kao što možete primijetiti, servisna lampica se ugasila i ovdje se nije pojavljivalo upozorenje sa odbrojavanjem kilometara za zamjenu ulja i nestao je ovaj mali ključić koji se nalazio tu pored kilometraže. Naravno, ovo bi trebalo raditi nakon zamjene ulja. Ja ću mijenjati ulje sutra ili prekosutra, tako da ću kada zamijenim ulje ponovo uraditi ovaj reset i tako da će mi odbrojavati narednih 10.000 km ponovo. U svakom slučaju, znači prvo zamijenite ulje i zatim resetujete servisnu lampicu. Do narednog videa zapratite kanal, lajkujte ovaj video i podijelite ga sa prijateljima. Pozdrav i vidimo se!